Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti televizije Jadran. Evo što danas izdvajamo. Nazire se rješenje za gradnju Čiovskog mosta. Tunel kroz Kozjak ide dalje. Požar na Biokovu još uvijek aktivan. Napokon se nazire rješenje za gradnju Čiovskog mosta. Otvorene su ponude za odabir novih izvođača građevinskih radova. Hoće li se napokon s idućom turističkom sezonom smanjiti nesnosne prometne gužve, još nije sigurno. No trogirski gradonačelnik Ante Bilić sad ima razloga za optimizam, kao i strpljivi Trogirani. Za gradnju mosta kopno-otok Čiovo Hrvatskim cestama su stigle dvije ponude zajednice ponuditelja poduzeća za ceste Split i Štrabaga te POM grada Zagreb montaže i Đuro Đaković grupe koje će se u najbržem roku evaluirati te donijeti odluka o odabiru izvođača radova, dobra je vijest iz Hrvatskih cesta. Znači, zaista će ova evaluacija biti napravljena u najkraćem mogućem roku. Po samoj evaluaciji, znači, donosi se odluka o odabiru izvođača radova, te nakon toga slijedi, znači, rok za eventualnu mogućnost žalbe kao i rok mirovanja na samu odluku, a sveukupna dužina tog postupka je 15 dana. Zbog velike prometne važnosti tog mosta za Trogir i okolicu, ali i cijelu Dalmaciju, most mora biti u prometu do početka turističke sezone 2018. pri čemu se u Hrvatskim cestama vode novim datumom od 15. lipnja, poručuje Pajić. Da neće doći do novih probijanja rokova, nada se i gradonačelnik Trogira Ante Bilić. Pa istina, evo, nakon što je tri puta odgađano, otvorene su ponude, čekamo da se izabere izvođač i da radovi se nastave. Skeptični jesmo, ali nadamo se da će do početka iduće turističke sezone most biti gotov. Grad je do sad bio konstruktivni partner, bit ćemo i dalje i kontrolirat ćemo procese koliko u našoj moći i upirati da bude gotovo do sljedeće turističke sezone. Jer vidjeli smo u ljeto što je bilo, koji prometni kolaps, da treba 3 sata da se prođe Čiovaj most. Tako da nama je to apsolutno najveći interes da se most završi i da napokon se smanje prometne gužve, iako to neće biti konačno prometno rješenje, znači i dalje radimo, jer sami most neće riješiti sve probleme, znači radimo na iznalaženju prometnog rješenja kojim će se rasteretiti cijeli Trogir i da napokon imamo normalno funkcioniranje prometa, jer u slučaju bilo kakvih incidenata na Čiovu dolazi do velikih problema. Hrvatske ceste su u kraju ožujka ove godine raskinule ugovor s tvrtkom Viadukt o građanju mosta kopno-otok Čiovo zbog nemogućnosti upravljanja tim projektom te kašnjenja i problema u kojima se našla ta zagrebačka građevinska tvrtka. Pokrenut je novi postupak nabave na koji su pristigle tek dvije ponude tvrtki koje drže da mogu isfinancirati projekt i ispoštovati kratke rokove završetka. Znači, grad nije direktno odgovoran za ovu investiciju, ali partner smo Hrvatskim cestama, radimo sve što je potrebno, što grad može raditi u svojoj moći. Pritišćemo, kontroliramo, stalno smo u kontaktu i s cestama i s ministarstvom i trudimo se da taj most krene i da se radovi napokon započnu. 6 mjeseci je most u zastoju i da se napokon izgradi, da prometne gužve se smanji, da Trogir profunkcionira. Jeste li možda očekivali da će pristići veći broj ponuda? Čini se po ovom broju da građevinari baš nisu zainteresirani za dovršavanje tuđih poslova? Pa dobro, to nije u našoj ingerenciji, imamo dvije ponude, mislim da se odbije dvije kvalitetne dobre firme koje imaju velike reference, tako da taj tehnički dio posla je stvarno u ingerenciji Hrvatskih cesta i to se ne bi željeli miješati, ali obe dvije firme, odnosno dvije grupe koje su se javile, koliko mi znamo, su kvalitetne i mogu završiti most i radove, tako da to i nije toliko bitno. Za Trogiranima je polako jedna od težih turističkih sezona u novijoj povijesti kada je u pitanju prometna gužva, u srcu sezone svakodnevni kolaps. Katastrofa. Pogledajte ovaj most, a da ne govorim koliko stanovnika po Čiovu ima, svake godine više i više i vidite šta nam se događa. Evo, sad čekam ovo kozeba sunca da se to jedan put riješi i da počinemo, eto, s jedne strane. Imate li nade da ćete ugledati taj most iduću turističku sezonu? Znate što ću vam reći, bile dosta propusta, dosta obećanja, dosta, evo vidite do čega je sve došlo, ali uvijek nada postoji, moramo se nadati, inače nema života. Svi se nadamo da će biti most, nove struje su u Trogiru, mora konačno biti izgrađen most, za ovih je se počeo graditi, za njih će se i završiti. Ali da će, Trogir je divan grad. Ovako, kad idemo
žena i ja na pleća na kupanje, onda je malo problem. Ali idemo uvijek, kako je ona prava Trogiranka, idemo u ono vrijeme kad nije ovdje gužva, kad idemo na pleće, znači na Čiovo. A uglavnom ovo kuća nije daleko, uglavnom ovo idemo pješke sve tu do placa, tu džir po gradu i sve što treba, idemo uglavnom pješke. Tako da svu ovu veliku gužvu, pogotovo tamo u 8. mjesecu, kada smo, jesmo gotovo čitavi 8. mjesec ovdje u Trogiru, mogu reći da dosta dobro ovoga prolazimo i bez nekih većih problema. Pa nadamo se i u sva obećanja, pogotovo ove nove vlasti koji stoju na tome, žao nam je, svima je žao što nije to bilo do sada, ali te gužve, to je više postalo nesnosno, totalno nesnosno, da. I svi smo u nekoj velikoj nadi da će to stvarno biti dogodne. Preživjeli smo teško uz dobru suradnju sa prometnom policijom, sa građanima, uvedene su i dodatne neke brodske linije, nekako se preživjelo, ali bilo je stvarno bio prometni kolaps i bilo je i nervoze i grintanja i nadamo se samo da iduća će biti bolja i da nećemo više morati trpiti ovo sve što se događalo. Evo, imali smo slučaj požara, znači evo, ne daj Bože da se nešto slično opet dogodi i da vatrogasci, na primjer, ne mogu proći ili hitna, šta može biti dovesti do tragedije. Preko 20% više turista nego lani odmaralo se na području Trogira. I prihodi su bolji i krećemo u pripreme i za podsezonu, za događanja u podsezoni, da privučemo što veći broj gostiju, jer to je ono što moramo poboljšati. Znači sami špica sezone već na vrhuncu i naša infrastruktura vjerojatno i ne može podnijeti veći broj turista. Znači imamo velikih problema i sa kanalizacijom u staroj jezgri, sa odvozom otpada, jer broj turista sredinom 7. i 8. prevelik, ali radimo sve na tome da se turistička sezona produži, da traje šta duže. Znači pripremamo i advent i razna događanja već i za početak iduće sezone, od biciklističkih događanja i sličnih rekreativnih i manifestacija i sajmova, tako da se ta sezona produži. Naravno, turizam postaje najvažnija gospodarska grana u Trogiru. A da bi turizam bio doista gospodarski održiv, za Trogir i Čiovo je nužna izgradnja mosta, pa se nipošto ne bi smjelo u iduću sezonu bez svečanog otvorenja. Što se tiče njegova financiranja, projekt gradnje mosta kopno otok Čiovo, dugog 547 metara i vrijednosti koja promašuje 207 milijuna kuna, među projektima europskog financiranja. Pri tome se 176,7 milijuna kuna ili 85% financira iz europskih fondova. Tunel kroz Kozjak najvažniji je projekt Splitsko-dalmatinske županije i on ide dalje. Potvrdio nam je to župan Blaženko Boban, ističući važnost povezivanja zaobalja i priobalja. Tunel Sveti Ilija kroz Biokovo omogućuje turistički razvoj cijele Imotske krajine. Samo u protekle dvije godine niknulo je preko 200 apartmana na tom području. Dovoljno to govori o važnosti povezivanja Dalmatinske zagore sa priobaljem. Ako je vjerovati županu Blaženku Bobanu, to je tek početak. Izgradnjom tunela kroz Kozjak brojni gradovi i općine će profitirati. Kozjački tunel je višestruko važniji iz razloga što, evo, reći ću, aerodrom sa izlaza na autoput je udaljen svega 8 km. Nadalje, sutra kad se dogodi regionalni centar Lećevica, ovo govorim u ekonomskom smislu, svaki odvoz svakog kamiona u Lećevicu će biti skraćen za gotovo 20 km. Zatim, ono što je najbitnije, a to je razvoj ruralnog dijela naše Splitsko-dalmatinske županije, odnosno tog kraja. A i četvrti element ne treba zanemariti, a to je drugi izlaz iz grada Splita na autocestu. Još u kampanji Boban je najavio da će, bude li potrebe, kampirati u Zagrebu, dok se taj vitalni projekt ne pokrene, jer je tunel kroz Kozjak jedan od prioriteta projekta urbane aglomeracije Split. Mi smo došli u situaciju da smo obavili razgovor u ministarstvu i u Hrvatskim cestama. 15.9. ćemo imati zaista jedan krucijalni sastanak ovdje u našoj Splitsko-dalmatinskoj županiji sa hodogramima i rokovima aktivnosti za taj tunel. Uglavnom ja očekujem da, jer imamo podršku i Hrvatskih cesta i ministarstva, očekujem da negdje tamo, zasigurno do konca mandata imamo probijen tunel kroz Kozjak. Turizam se dugi niz godina u Splitsko-dalmatinskoj županiji razvijao stihijski, no to bi se uskoro moglo promijeniti. Podsjetimo, u izradi je i strategija razvoja turizma Splitsko-dalmatinske županije, koja bi nam trebala otkriti u kom smjeru će se turizam razvijati, a značimo i nosivost turističkih kapaciteta, kako se ne bi dogodilo da određena destinacija u ljetnim mjesecima ne može podnijeti broj gostiju koji u nju pristiže.
Požar koji danima bjesni na planini Biokovo i dalje je aktivan. Vatra se širi prema vrhu Svetom Iliji, a zbog nepristupačnog terena vatrogascima ga je jako teško gasiti. Jutro su na požarište upućene i dva kanadera uz 40 vatrogasaca. Sa sjeverne strane se širi malo prema Kaocima, prema Zagvozdu i sve zavisi od vjetra koji će puvat. I iznad Basta se spustio u jedan klanac, spušta se u jedan klanac. Još je to sve daleko od kuća, od naselja. Vatrogasci rade ono što mogu, di mogu prići nešto radu, di ne mogu to slobodno gori. I ova vatra će gori sve do prvi kiša jer je teren dosta nepristupačan. Uskoro počinje nova školska godina. Više od 320 tisuća osnovnoškolaca i 160 tisuća srednjoškolaca od ponedjeljka će ponovno sjesti u klupe. Kao i svake godine, najviše pažnje pridaje se prvašićima, koji s novim tjednom započinju novo poglavlje svog života. Gotovo 14 tisuća osnovnoškolaca, od čega je 1800 prvašića, kreće u ponedjeljak u školu. Posljednjih godina škole u centru su se smanjivale, djece je bilo sve manje, a s ovim brojkama svi možemo biti zadovoljni, jer unatoč tome što bi moglo biti bolje, barem su veće od onih posljednjih godina. I ove godine grad Split ulazi u program Europskog socijalnog fonda. Ostvarena su sredstva za asistente u nastavi koji će pomagati onoj djeci kojima je pomoć najpotrebnija. Riječ je nešto više od 100 djece i 80 asistenata. Doduše, u ovom prvom prijavnom procesu bilo je 100 odobrenih programa za 100 djece, a grad Split subvencionirat će i 30 dodatnih pomoći za djecu kojima je ona potrebna. Što se tiče samog programa, to je program koji se potpisuje na 4 i ta vrsta partnerstva podrazumijeva 10 milijuna sa strane socijalnih fondova, a 6 milijuna participacije grada Splita u tom programu i on doista na jedan način olakšava djeci funkcioniranje u nastavi, pomaže naprosto u programu. Od ponedjeljka svoja vrata otvara i nova splitska škola, ona na Pazdigradu. Ono što je možda najvedrija vijest ovoga rujna jest otvaranje nove škole Žnjan Pazdigradu, koju prema postojećim podacima će biti oko 320 učenika. To nije puni kapacitet škole. Još uvijek su tu određeni premještaji u tijeku, zato što svi oni koji su imali prilike vidjeti tu jednu doista od najsuvremenijih škola u Hrvatskoj žele sjesti što prije u te klupe i pridružiti se, da tako kažem, i ovom školskom i nastavnom kolektivu. Manji problemi dešavaju se jedino na Pujankama. Pa rekla bih da je to novi izazov svima nama i nova potreba naših školaraca sa Pujanki i sasvim sigurno čim zaključimo okolnosti oko Pazdigrada i zatvorimo te prve, da tako kažem, zatvorimo radnje oko toga da ćemo svoj fokus prebaciti na Pujanke. Kao što znate, od početka i vas smo informirali da smo poduzeli sve potrebne pravne radnje i prema resornom ministarstvu, bili su tu i povjerenstvo na terenu, povećali smo za početak razinu sigurnosti, osiguranjem tog gradilišta, uspostavljanjem ogradne zaštite koja povećava razinu sigurnosti i za djecu i za zapravo sve stanovnike Pujanki. Također će biti izgrađeni nogostup radi ove sigurnijeg prolaska, odlaska i dolaska djece u školu, a sljedećeg tjedna objavit ćemo i sve ove detaljne planove za školu Pujanke. U osnovnoj školi Lučac sve je također spremno za novu školsku godinu. Ravnatelj škole Gordan Baković ističe kako ove godine imaju veći broj prvašića nego prijašnjih godina. No sve je to puno manje od onoga kako je nekada bilo. A početak nove godine uvijek je pomalo stresan. Prvašići otvaraju novo poglavlje u životu, petaši također ulaze u jedan novi svijet gdje jednu učiteljicu mijenjaju 10 novih. Ove godine na iznenađenje zapravo svih nas upisujemo 3 prva razreda, 62 učenika ukupno. Pogotovo za prvaše, to je recimo ono sasvim nova situacija. Zatim četvrtaše koji idu u 5. razred, isto je dosta onako stresno, mijenjanje svoje učiteljice za 10 novih učitelja, nove predmete. Tu je recimo onako malo neobična situacija i za šestaše kad dobivaju nove predmete, nove učitelje, također iz kemije, fizike, dosta zanimljivo. Osim učenicima, ovo razdoblje stresno je i za profesore, ali i za sve roditelje.
Prvih dana moram reći i stres, ali poslije godišnjeg odmora, dakle ovaj deveti mjesec je izuzetno naporan, ti prvi početci, usklađivanje rasporeda, godišnji plan i program, kurikulum, roditeljski sastanci, dakle uistinu ono puno posla i prilično stresno. Roditelji, evo, oni recimo pogotovo prvaša, njih interesira već danima u kojem razredu će dijete biti, koja učiteljica. Nama je praksa da to ne objavljujemo sve do prvog dana škole, ujutro u 8 sati bit će popis, tako da uvijek ima intervencija, uvijek bi zašto ova učiteljica, zašto ne neka druga i tako. Tako da to je posao stručno-razvojne službe, oni znaju najbolje kako sastav razreda odrediti i koje učenike u koji razred staviti. Nova školska godina pred samim je početkom, razredi su već spremni, čekaju neke nove prvašiće koji će sjesti u klupe. Sljedeći praznici su oni zimski koji počinju nakon 22. prosinca 2017. godine, kada ujedno završava i prvo polugodište ove školske godine. Nakon puna tri tjedna zimskih praznika, nastava će početi 15. siječnja i trajat će sve do 29. ožujka 2018. godine, kada započinju proljetni praznici, do 6. travnja. Nastava nakon odmora počinje 9. travnja i traje sve do 15. lipnja. No za učenike završnih razreda srednjih škola, nastava završava ranije, 22. svibnja, uobičajno, zbog državne mature i upisa na fakultete. Službeni početak ljetnih praznika je 18. lipanj, osim za one učenike koji polažu predmetni, razredni, popravni, dopunski ili neki drugi ispit, te za one koji obavljaju stručne vježbe ili praksu. Nakon što se jučer konačno normalizirala vodoopskrba na sinjskom području Dalmatinske zagore, bez pitke vode je sada ostao dio potrošača na području općine Marina. Voda nije za piće za one potrošače koji imaju vodu s izvorišta Dolac i Rimski bunar, njih oko 3000, dok potrošači spojeni na šibenski vodovod nemaju brige. Zbog povijesno dugotrajne suše došlo je do smanjenja vode u kaptaži Rimski bunar i Dolac, zbog čega su potrošači s područja općine Marina dobili obavijest da im voda nije za piće. Naime, došlo je do povećanja koncentracije klorida u vodi iznad vrijednosti određene rješenje Ministarstva zdravlja, slijedom čega smo u suradnji sa Nastavnim zavodom Splitsko-dalmatinske županije potrošačima uputili obavijest da voda nije za piće, ali se može koristiti za kuhanje, odnosno u higijenske svrhe. Mjera ostaje na snazi do daljnjega, a potrošačima se voda osigurava putem autocisterni i putem plastičnih vodospremnika koji će tijekom dana u suradnji sa jedinicom lokalne samouprave biti raspoređeni po terenu. Po našim informacijama, trenutno radi se o nešto manje od 3000 ljudi koji znači nemaju vodu za piće. Dodajmo da se voda s izvorišta Dolac i Rimski bunar može koristiti u higijenske svrhe, poručuju to iz Splitskog vodovoda i kanalizacije. Evo lijepe vijesti za nezaposlene Solinjanke iznad 50 godina. Kroz projekt Zaželi, program zapošljavanja žena, mogle bi doći do posla na 24 mjeseca, proći razne prekvalifikacije i usavršavanja kako bi se po isteku programa mogle zaposliti na nekom drugom radnom mjestu. Projekt Zaželi, program zapošljavanja žena, u skladu je s europskim i nacionalnim preporukama o unaprjeđenju položaja žena na tržištu rada i zaštite prava žena, s naglaskom na promicanje socijalne uključenosti i suzbijanja siromaštva. Projekt će provoditi jedinice lokalne uprave i samouprave i udruge u trajanju do 30 mjeseci, a namijenjen je zapošljavanju žena u nepovoljnom položaju na tržištu rada, s naglaskom na žene starije od 50 godina, žene s najviše završenom srednjom stručnom spremom, žene s invaliditetom, žene žrtve trgovanja ljudima, liječene ovisnice, žrtve obiteljskog nasilja, beskućnice. Projekt može biti vrijedan 10 milijuna kuna i riječ je o 100% bespovratnim sredstvima, dakle porezne obveznike grada Solina on neće koštati ništa. Mi planiramo kroz mjesec dana prijaviti projekt, pa dok dobijemo odobrenje ministarstva računamo da bi početkom 2018. projekt mogao krenuti. Zahvaljujući ovom projektu na području cijele Hrvatske planira se zaposliti 3045 žena koje će raditi na poslovima potpore i podrške te brige o starijim osobama i osobama u nepovoljnom položaju u njihovim zajednicama. Partneri na projektu su regionalni i područni uredi Hrvatskog zavoda za zapošljavanje i centri za socijalnu skrb koji već radi na popisu potrebitih osoba.
Projekt pod nazivom Zaželi usmjeren je isključivo znači prema kategorijama teže zapošljivih žena, žena iznad 50 godina, žena proizašlih iz sustava domova i određenih znači skupina, gdje im se pruža šansa da znači unutar 24 mjeseca pomognu sebi i drugima. Interes za ovaj projekt je velik, ali s obzirom da će svaka zaposlenica brinuti o 4 korisnika, pojavila se i određena zabrinutost kod zainteresiranih Solinjanki. Ovo je sigurno za žene jedan izazov, ali sa druge strane pretpostavljam da žele biti dobre ako i prihvate ovaj posao i ne znaju znači ko će biti taj krajnji korisnik, je li? Da li će trebati pružati nešto više od pomoći i njege ili će možda se raditi o nekom težem bolesniku kojima treba pružati pomoć. Međutim, iz mojeg dugogodišnjeg saznanja, žene inače se bave njegom starijih i nemoćnih, bilo da je riječ o članovima obitelji, susjeda i tako, pa da mislim da imaju iskustva u tome. S obzirom na pozitivna iskustva iz programa javnih radova, dogradonačelnik Rakušić vjeruje u uspjeh ovog projekta, a to je pokazala i prepuna gradska vijećnica. I radila sam i kad je bilo za preko grada Solina i biroa kad je bilo ovi javni radovi, uvijek za raditi. Ili treba raditi, dobro je došla svaka šolda, a pogotovo nama pri penziju. Program je ok, što se tiče programa, samo kako će on saživiti, kako će on funkcionirati, kako će sve to ići, ima tu dosta postavljenih kočnica, pitanja i zamki. To moramo najprije vidjeti kako se saživi, kako će krenuti. Sve zaposlene očekuje plaća od oko 2600 kuna, troškovi prijevoza, 200 kuna mjesečno po krajnjem korisniku za potrepštine, bicikl, a osim zapošljavanja na 24 mjeseca, projekt predviđa razne prekvalifikacije i usavršavanja, kako bi se po isteku programa žene mogle zaposliti na nekom drugom poslu. Početkom idućeg tjedna počinju radovi na izgradnji za obilaznice Rogač-Grohote na otoku Šolti. Državna je to cesta koja bi trebala biti završena do početka iduće turističke sezone. A njezinom izgradnjom dugoročno će se riješiti problem povezivanja luke i unutrašnjosti samog otoka. Investitor ovog projekta su Hrvatske ceste, a samo investicija vrijedna je oko 25 milijuna kuna. Krucijalni infrastrukturni projekt za otok Šoltu izgradnja zaobilaznice Rogač-Grohote napokon je dočekao svoje svjetlo dana. Načelnik općine Šolta Nikola Cecić-Karuzić kazao nam je kako se u Splitu sastao sa nadzornim inženjerom, izvođačom radova i čelnicima Hrvatskih cesta, te potvrdio kako radovi i otvaranje gradilišta službeno počinju u ponedjeljak 4. rujna. Rok izvođenja je 9 mjeseci i mislim da će se to oni ispoštovati. Evo, u ponedjeljak ćemo sest za stol i napraviti znači planove i početak radova. Mislim da će se početi iz Grohota. Oni koji bolje poznaju Šolt, znači od ambulante, to jest od Konzuma, će se krenuti prema Rogaču i možda se još otvori jedna dionica poviše groblja novog u Grohotama, tako da ne idemo ovih 15-20 dana još u Rogače gdje se odvija ukrca, iskrca i znači luka je još dosta opterećena sa dnevnim linijama i evo da ne remetimo baš onako turističku sezonu. Izgradnja zaobilaznice Rogač-Grohote od velike važnosti za šoltanska mjesta jer će se rasteretiti promet prema Grohotama i Rogaču, što će riješiti boljku prometnog kolapsa od trajektne luke u Rogaču prema samom centru mjesta. Nadam se evo da će se ova dosadašnja cesta doći u županijske ruke, tako da ova nova državna cesta će riješiti ovaj dio prolaska i kroz Grohote. I još da znate, radimo obilaznicu Grohota, znači dokumentaciju, trebali bi dobiti lokacijsku dozvolu, znači za kroz Grohote, tako da i taj dio u budućnosti rasteretimo. Nastavak znači ove ceste koja dolazi na glavnu cestu D112, i na taj način da riješimo kompletno Grohote, mislim da je to veliki iskorak, pogotovo u ljetnim mjesecima i u satima kad dolazu i odlazu trajekti. Izgradnja zaobilaznice Rogač-Grohote značajna je investicija Hrvatskih cesta koja je preduvjet za daljnji dugoročni razvoj prometa i turizma na Šolti. Pred brojnim obožavateljima poljičkog i hrvatskog pjesnika Jure Kaštelana u svetištu Svetog Leopola Bogdana Mandića u Zakučcu u njegovom rodnom mjestu održana je književna manifestacija Jurini jablani u organizaciji grada Omiša, Narodne knjižnice i Centra za kulturu.
Jure Kaštelan bio je prevoditelj, lektor, voditelj katedre za književnost na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, ravnatelj Instituta za književnost i teatrologiju, urednik kulturne rubrike u Vjesniku, jedan od osnivača Slobodne Dalmacije. Ono po čemu je posebno prepoznatljiv njegov je pjesnički opus. Književna manifestacija u svetištu Svetog Leopolda Bogdana Mandića svake godine iznimno je posjećena. U bajkovitom ambijentu publika je uživala u izvrsnoj interpretaciji Kaštelanovih djela. Naime, ova manifestacija svake godine u ovom prekrasnom bajkovitom svetištu Svetog Leopolda Bogdana Mandića okuplja ugledne akademike, književnike, sveučilišne profesore, dramske umjetnike, vrsne glazbene umjetnike. Tako smo i ove godine evo potrudili se da ne zaboravimo ipak tog prekrasnog Juru Kaštelana, antologijskog književnika, jednog od najboljih naših pjesnika, svestranog kulturnog radnika, poticatelja i promotora hrvatske književnosti. Pa smo pozvali doktoricu znanosti Hrvojku Mihanović Salopek, koja nam je održala predavanje, izlaganje o jednom manje znanom u biografiji dijelu ili segmentu Kaštelanovog rada. To je onaj rad u kojem je on upravo poticao i promovirao i manje poznate i radio na tome da se i drugi kvalitetni glas drugih i kvalitetnih pjesnika i književnika čuje i ne zaboravi. Nakon toga imali smo umjetničko-glazbeni program. U umjetničkoj interpretaciji njegovih pjesama, Kaštelanovih pjesama, sudjelovali su Ksenija Prohaska, inače prvakinja HNK Split, i dramski umjetnik Vicko Bilandžić uz gitarističku pratnju višestruko nadarenog Silvija Bilića. Bajkovitom izvedbom, plesom, Marica Apučić, odnosno balerine glazbene mladeži iz Splita, uz tekst Simonova Čekaj me i pjesmu Evangelisma, završili smo i zaokružili ovu prekrasnu večeru koju smo evo večeras svi uživali. U sklopu ove manifestacije održano je predavanje doktorice znanosti Hrvojke Mihanović-Salopek o Juri Kaštelanu. Na predavanju su posjetitelji dobili uvid u pojedinosti njegovog znanstveno-istraživačkog rada. I ja sam danas publiku upoznala sa niz projekata koje je ostvareno za mandata akademika Kaštelana i u pogledu izdavanja sabranih dijela i u pogledu izdavanja onog monumentalnog zbornika od Dragutinu Tadijanoviću koji je i uredio Jure Kaštelan, u pogledu organiziranja izložbi, u pogledu organiziranja brojnih znanstvenih simpozija koje sam ja ovdje nabrojila po godinama publici. Tako da htjela sam upoznati publiku da akademik Kaštelan, pored toga što je bio profesor na Filozofskom fakultetu iz teorije književnosti, kada je preuzeo dužnost voditelja našeg zavoda, on je sam znanstveno i radio i neumorno predvodio i poticao naše znanstvene inicijative i naš znanstveno-istraživački rad. Inspirativan krajolik, dobra atmosfera i ljudi željni prekrasnih stihova uživali su u ovoj večeri. Budući da je riječ o susretu koji ima svoju tradiciju, zaočekivati je da će ova književno-glazbena večer uveseljavati publiku i u godinama koje dolaze. A u dvorcu Vituriju u Kaštelima koncertom klasične glazbe mladih flautista završena je Međunarodna ljetna škola Kaštela. Sedmu godinu za redom u Kaštelima se održavala Međunarodna ljetna škola koja okuplja mlade glazbenike svih uzrasta iz cijeloga svijeta. Ove godine smo održali 11 koncerata, počeli smo 20. lipnja sa radom ljetne škole, završavamo večeras 30. kolovoza, tako da je to skoro puna 2,5 mjeseca. Bilo je 11 koncerata od kojih smo 6 održali u dvorcu Vituri, a 5 u glazbenoj školi. Od toga je 5 koncerata bilo u program, službenom programu Kaštelanskog kulturnog ljeta. Svi su bili poprilično lijepo posjećeni, mislim da je publika uživala u radu ovogodišnje ljetne škole. Radilo je 11 profesora i bilo je prijavljeno 101 polaznik, tako da je ovogodišnja škola, mislim, najbolja u ovih 8 godina od kada radimo. Na zadnjem ovoljetnom koncertu u publici su se predstavili mladi polaznici flaute u klasi slavnog profesora Marka Zupana uz klavirsku pratnju profesorice Marijane Komljenović. Oni su tu došli zbog interesa, ne zbog toga jer je to obavezna škola pa moraju, nego jer žele nešto novo naučiti, zato je s njima toliko lijepo i jednostavno i raditi. Ljetna škola Kaštela nudi mladim glazbenicima svih uzrasta mogućnost rada s eminentnim profesorima iz cijeloga svijeta, nudeći raznovrsnost stručnog pristupa i edukativnih metoda.
Bilo ih je stvarno sa svih krajeva svijeta, znači bila je Kuba, bio je Čile, bila je Južna Koreja, Kina, iz Europe više manje svih država. Ono što je bilo osobito zanimljivo ove godine, bila je jedna klasa Scandinavian Strings iz Švedske, gdje je došlo 25 obitelji kompletnih iz Švedske koji su radili sa profesoricom iz Švedske Evom Belolin i oni su ovdje u stvari došli na ljetovanje, otprilike 100 Šveđana i njihova djeca su radila na ljetnoj školi, taj koncert je bio iznimno interesantan. Bilo je djeca od 3 godine koja su svirala violine i to je bilo strašno zanimljivo. Drugo što je bilo zanimljivo je bio koncert klase marimbe profesorice Katarzyne Miške i profesora Filipa Merčepa koji su dobili velike pohvale za svoje koncerte na Splitskom ljetu, na Dubrovačkim ljetnim igrama. Oni su isto radili u Kaštelima. Marimba je jedan instrument koji se u Kaštelima ne pojavljuje baš tako često i u ovim krajevima. Dapače, morali smo čak instrumente dovoziti iz Samobora, iz Zagreba i tako da bi mogli održati taj seminar. Evo, to su bile nekako dvije točke koje bi istaknuo iz obogodišnje ljetne škole koje su bile nešto novo. Osim stručnih predavanja, Kaštela mladim polaznicima i njihovim prijateljima uz rad prilika su i za ugodan ljetni odmor zbog blizine povijesnih gradova s brojnim kulturnim znamenitostima. Ako dođe 100 učenika, s njima dođe 50-ak ili 100-tinjak pratitelja, pa svi oni tu borave 10 dana, onda su to tisuće i tisuće noćenja i to su i tisuće restoranskih obroka i glas o Kaštelima ide u cijeli svijet. Oni su iznimno zadovoljni i prostorima glazbene škole i prostorima dvorca Vituri u kojima održavamo koncerte i mislim da se vraćaju se iz godine u godinu, tako da mislim da je da je to jedna izvanredna turistička promidžba grada Kaštela, ne samo turistička nego i kulturna. I mislim da to Kaštela diže na kulturnoj ljestvici svijeta na jedan vrlo visoki nivo. Želja organizatora je da se ova ljetna škola u Kaštelima nastavi i u narednim godinama, te postane tradicija i brend Kaštela. Prisjetimo se još jednom najvažnijih vijesti dana. Nazire se rješenje za gradnju Čiovskog mosta. Tunel kroz Kozjak ide dalje. Požar na Biokovu još uvijek aktivan. Poštovani gledatelji, pratili ste vijesti televizije Jadran. Ostanite i dalje uz naš program.